Palačira Onjina održan je sastanak župana i njegovih zamjenika, dubrovačkog gradonačelnika i dubrovačkog biskupa s kardinalom Vinkom Puljićem. Govora je bilo o nizu tema, poglavito stanju u Bosni i Hercegovini po pitanju položaja Hrvata. Dobar susjed, ne možemo ne reći da jednakopravnost u Bosni i Hercegovini je nužna da bi se osigurala stabilnost i daljnji razvoj i nikako se ne može prihvatiti ovo što se dogodilo sa izborom Željka Komšića za člana predsjedništva, koji je izabran nominalno u ime Hrvata, a nisu ga izabrali Hrvati, nego su ga izabrali drugi, što je po nama neprihvatljivo. Posebno sam govorio što se tiče stanja Katoličke crkve, jer ja dolazim ne u ime politike, nego u ime Katoličke crkve, ali ta Katolička crkva živi s narodom u narodu. Na poseban način mi imamo povijesne veze Sarajevo i Dubrovnik. Prvi biskup u Sarajevu je zaređen od biskupa iz Dubrovnika, pa to na neki način nas povijesno veže. A i još pokraj Sarajeva postoji jedan mjesto koje se zove Dubrovnik. Dakle, povijesno je vezano. Kardinal Puljić istaknuo je kako je zahvala na gostoprimstvu, ali i pomoći koju su mu i župan i gradonačelnik obećali u vidu podrške različitih projekata. Mislim da ćemo mi na poseban način očekivati potporu kad je u pitanju naše centralne ustanove, kao što je Bogoslovija, Sjemenište, škole, kao što su i drugi recimo centri. Tu mi ne očekujemo sve raditi, nego svaki projekt traži potporu. Kad dođe jedna potpora, onda pokušavamo naći drugu, jer mi nemamo izvora prihoda kao Katolička crkva u Bosni i Hercegovini. Jedini su prihodi milostinje u crkvi. Novci od milostinje, kaže, nisu dostatni ni za svakodnevni život, pogotovo ne za razvoj, stoga ističe veliku zahvalnost na svim projektima. Dodao je kako su problemi s kojima se trenutačno susreće dosta ozbiljniji od samih financija. Položaj je takav da nemamo jednaki prava. To je na neki način doprinio sam taj mirovni sporazum, koji je sigurno velika zasluga da je zaustavio rat, ali nije stvorio jednakopravnost u odnosu priznati konstitutivna tri naroda, i zato je veliki problem što nemamo jednakopravnosti ni političke, a nemamo ni gospodarske. Puljić spominje velike sile koje na neki način kroje Bosnu i Hercegovinu, jer se država sama nije mogla oformiti. I sada kao da nas ignoriraju, kao da ne postojimo. I tu je jedan ozbiljan problem, što mi upravo iz Bosne želimo vrisnuti, pa ljudi, živi smo, nemojte nas žive pokopati. Na tribini koja je održana nakon sastanka s čelnicima grada i županije, kardinal je predstavio brojke koje pokazuju stanje u Bosni i Hercegovini danas i prije rata. Ukazao je na to da se broj katolika smanjio za više od 70%, u pojedinim dijelovima države čak i više. Ipak po pitanju budućnosti je optimističan i nada se kako će upornošću uspjeti ostvariti to da svaki građanin Bosne i Hercegovine bude cijenjen na jednak način.